Mališani predškolske ustanove Habiba Stočević iz Tutina danas su održali svoje završne priredbe u svim vrtićima u znak završetka pripremnog predškolskog programa. Zanimljivim koreografijama i recitacijama budući prvaci predstavili su se svojim roditeljima i vaspitačima. Tradicionalnim završnim priredbama u tutinskim vrtićima predškolci su obilježili kraj školske godine. Uz ples, igru, pjesmu i glumu mališani su se oprostili od svojih vrtića, uzbuđeni jer ih od 1. septembra očekuju školske klupe i polazak u prvi razred. Evo, iskoristit ću priliku da svim predškolcima čestitam uspješan završetak pripremnog predškolskog programa. Ova završna priredba i druge manifestacije vezane za završetak školske godine za djecu je od posebnog značaja. Djeca su uzbuđena, raduju se što odlaze iz vrtića, a polaze u školu, ali i žale što se rastaju sa svojim vaspitačima, što se rastaju sa najdržim igračkama. Ova završna priredba je manifestacija sreće i radosti. Nadam se da je ova priredba ispunila očekivanja roditelja i učinila ih ponosnim. Još jednom u ime kolektiva predškolske ustanove, u ime direktorice, svim predškolcima želim uspješan završetak pripremnog predškolskog programa, da im poželim sreću u daljem životu, da budu dobri đaci, a pred svega još bolji ljudi. Tradicionalna manifestacija Balonijada biće organizovana u srijedu 13. juna na Gradskom trgu u Tutinu.